ispostili zadnji dan Ramazana, našeg najvećeg duhovnog praznika. Posteći i na drugi način čineći ibadet Allahu Đalešanuhu, mi smo doživljavali svoj duhovni preobražaj, svoje pročišćenje, kako bi se što više približili svome stvoritelju. No istovremeno smo iznova spoznavali potrebu pomaganja onima kojima je pomoć potrebna, potrebu dijeljenja onoga čime nas je Allah obdario. Ramazan ispraćamo sa Bajramom, sa našom radosti i veseljem zbog uspješnog posta, svjesni da naše duše ne mogu biti potpuno radosne zbog svega onoga što se oko nas događa. Zato neka ova bajramska čestitka bude ujedno i poziv svim ljudima na razum, na prestanak neprijateljstava i sukoba, razaranja i ubijanja. Jedan Bog nas je sve stvorio i uputio da uspostavimo red na zemlji, a ne da činimo nered i uspostavljamo haos. Pa zašto onda da se radi ono što je i protiv čovjeka i protiv Boga? Bajram je od uvijek bio praznik ne samo za muslimane, nego i radost za njihove komšije i prijatelje, za sve ljude dobre volje, kojima je ljudska radost zajednička radost. Zašto da to i dalje ne bude? Zašto da se ljepota komšiluka i zajedništva zamijeni strepnjom i neizvesnošću? Pružimo ruke jedni drugima, nađimo lijepu riječ, osmijehnimo se prijateljski. Svima će nam biti toplije i prostranije i u duši i tamo gdje živimo, u kućama, na ulicama, na radnim mjestima. Zahvaljujući se Allahu Đalešanuhu na svim onim ramazanskim bereketima koje nam je podario, želeći da još mnogo Ramazana dočekamo i ispratimo Allahovoj milosti i raziluku, svim muslimanima čestitam bajramske blagdane sa željom za mirom i srećom na ovom svijetu. Bajram Mubarek olsun.